Široki Brijeg jučer i danas, odnosno u dane ovog vikenda, domaćin zanimljivih ribolovnih natjecanja gdje se okupilo sve ono što vrijedi u Bosni i Hercegovini u ovom zanimljivom sportu, a s nama tim povodom u društvu i gospodin Josip Pjevac iz Ljubuškog, koje pozdravljamo, koji je komesar ove lige. Pa evo, možete nam ukratko reći kako protiče i današnji dan i jučerašnje natjecanje. Pa evo, pozdrav vašim gledateljima, ja malo da ispravim samo Josip Pjevac u regiju, ali čak i ne. Uopće nije bitno, to je sve isto, Široki čak i na Ljubuški i ostalo. Pa evo, stvarno juče je bilo ljudi, juče smo 26 natjecatelja je bilo, od Zagreba, Trilja, Sarajeva, Banja Luke, Mostara, Čapljivo, Ljubuško, Kriti, Nesto, Oca, i ovo je neki rekord, ja još nisam vidio da je ulovljeno 910 riba zvanično, dakle domaćin da se Reborak se stvarno potrudio ono kao i uvijek svake godine da ugosti ljude i da poribi ribu i da bude interesantno natjecanje samo kao takvo i ono, ljudi su zadovoljni, ono, oduševljeni sa svim, i bio je fin dan i sve je proteklo ono. Liga danas, evo teče druga runda, ima također, nema kao jučer toliko puno ribe jer malo je drugačije vrijeme, malo manje slabije riba radi, međutim ima svi ljudi love ribu i proteće dan isto sigurno na cjecateljski odlično. Konkurentstvo, znači na velikoj razini, što se kaže. To je, mislim, ovdje, ja se sa ljudima iz Borka znam, pošto sam ja to klinac tu i godinama sam svirao tu i u Širokom i Svatom i bavio se glazbom kulturom, tako da poznao se sa jako puno ljudi tu, tako da ovdje nikad nije bio problem napraviti takvu neku feštu i družiti se sa ljudima bez ikakvih problema, mislim nešto tako, mislim, naše je tako Brježan, bar ovi ljudi s kojima ja radim, to je većina, mislim, ono, super. Sami sudionici, natjecatelji ovog programa zadovoljni s te strane što je uživljavanje uspjelo na taj način. U svakom slučaju, prijašnjih godina se ubacivala puno veća riba, što je po meni bio jedan minus, jer domaći ljudi posle izlove jako brzo to. Ovaj put se bacila puno manja riba, 10 komada u kilu, i to će rezultirati tome da će naredne sezone ostati puno više ribe u rijeci. Dakle, moguće i reprodukcija i ostalo. Dakle, valjalo bi da se ljudi potrude da većina njih lovi sistemom, ko što mi lovimo, lovi pusti, niko ne nosi ribu, riba se vraća u vodu. Dakle, imate negdje po zakonu, odnosno ovako, slobodno dozvoljeno 3 pastavke od nje kući. Mislim, ruku na srce, niko od nas, ili velika većina ne nosi 3, nego odnese sve ono što ulovi, a zna se da je minimalna mjera od 25 cm. Mislim, ljudi odnesu i one od 10. Dakle, ovo je samo jedan apel, radi toga što ćemo mi sutra za narednih 10-20 godina treba loviti ribu u lišnici koja predivna. Znači, malo da se lupimo po glavi pa da kažemo, pa ne, otići u ribarnicu pa ću kupiti neke ribe, ali neću odnijeti sve ono što ulovim na rijeci. Zadovoljni ste, kažete, s ovim natjecanjem, a možete nam reći kako Široki Brijeg, odnosno Borak i općenito Hercegovina kotiraju u tim vašim klubovima? Pa u klubovima, na cjecateljskim ligama je sve Hercegovina, a je jedino sad kotirala u ovoj spin disciplini, dakle je Borančarenje. Mi sam malo inače teški, što se tiče, teško nas je natjerati, volimo puno pričati, pametovati šta bi voljalo, kako bi voljalo, ono kje bi trebalo da prenesemo značenju. Znači da i Borak, i Krajevica Ljubuškom, i mi ostali bi trebali uložiti neka sredstva u mlađu kategoriju, u prave sportaše, napraviti to kako spada, da bi sutra za godinu, 2-3 dana imali. Od 2010. i 2011. u reprezentaciji su bili članovi svi iz Hercegovine. Osim, evo, Boris, Jajce, Lehrani, ali 90%. Sad nas ima dvojica.
Dakle, ljudi se povuku sami za razne razloga bez potreba. Dakle, tu bi trebali, ako mislimo raditi, Borak ima izvanrednu vodu. Ovo je, Lištica je strašna voda. E sad da proširimo 3-4 km da se uradi s jedne strane, sad ja bih super dovoljno svjetsko prvenstvo proširiti. Znači to malo je problem smještaja, treba nam za svjetsko... Evo mi ovom prilikom i apeliramo na sve one koji mogu pomoći, da se pomogne, da se, da kažete, još produži ova postojeća staza i da jednog dana prije bude domaćin svjetskog prvenstva, zašto ne? Mi to možemo dovesti do zidnika problema sutra, ako treba. Međutim, preduvjete smještaja i ostalo, ovo svi drugo se ima. Da, hvala vam još. Volim. S nama je i Zdenko Marušić, poznati ribočuvar ovdje u Širokom Brijegu, koji će nam također iznijeti svoje dojmove vezano za protekla dva dana za natjecanja koja se odvijala u Širokom Brijegu na rijeci Lištici. Ja, ovo je treća godina da se održava takmičenje ovdje u Širokom Brijegu. Jučer je bilo 25 takmičenja. Sve ide u najboljem redu. Vrijeme vas pokuži. Sve je takmičari dolaze prima iz Srednje Bosne, ima Banja Luke, istočno Sarajevo. Jučer je bilo Cetinje, 10. Cetinska krajina. Uglavnom, evo, čuli smo već onaj da je poribljavanje ove godine odlično. Poribljavanje odlično. Zatvaranje lova, lanjske godine. 20 godine, blizu. Tonu i 960 kg. Da se to mora zapakirati. Onda se bune, krive se. Naša posljedna. Nešto, hvala. Družiti s nama danas je i gospodin Tibor Marinčić, izbornik Spin reprezentacije Bosne i Hercegovine, koji je prisustvovao današnjim i jučerašnjim događajima ovdje na rijeci Lištici i koji će također dati jednu svoju ocjenu viđenju svega onoga što smo imali priliku gledati jučer i danas. Da. A tradicionalno Široki Brijeg, odnosno društvo, Poljski ribolovac, a Borak, nas ugosti svake godine, već je ovo četvrta, peta sezona. Tradicionalno se lovi kup subotom, a kolo lige ide nedjeljom. Isto tako tradicionalno, znajući za sve uvjete u cijeloj zemlji, Lištica rijeka je ipak izuzetak. Vidite da je bistra voda i normalan je vodostaj. I to je po običaju, opet tradicionalno. Ribe ima i više nego dovoljno. Ljubazni, gostoljubivi domaćini. Staza je uređena po svim standardima, ne samo naše premijer Spin lige, nego i prema Fipsedovim pravilima poribljena i vanredno i redovno, savršeni uvjeti za ljudi. Koliko ste vi kao izbornik zadovoljni sa samim reprezentativcima i ostalim reprezentativcima? Da, a moram se pohvaliti, u stvari ne sebe, nego cijelu ekipu. Nedavno smo bili na 12. svjetskom prvenstvu u Asenogradu u Bugarskoj. Osvojili smo 6. mjesto, što je on odličan rezultat, znajući generalnu situaciju u zemlji i kako
slabu potporu imamo, ali uspjeli smo naći neke sponzore, podržao nas je i Sportsko ribolovni savez BiH. Reprezentativci, ono, reprezentativci su uvijek i moraju biti najbolji i u premijerskim ligi, a i onaj, zato i jesu reprezentativci jučer su lovili dobro. Imamo među prvi 10, znači i drugo i treće mjesto su Igor Mrzić, drugo mjesto, treće mjesto Boris Vladan. I imali smo još 3-4 člana reprezentacije do 10. mjesta, što je super rezultat. Kažem, opet uvjeti su odlični i danas. Danas je drugo kolo premijer Spin Lige BiH. 19 je natjecatelja, svi love, svi su zadovoljni, ribe ima dovoljno i dobro love. Možete još reći koja je sljedeća veća natjecanja što očekuje reprezentaciju Bosne i Hercegovine? Pa čim završi ovo svjetsko prvenstvo, znači koje je bilo ove godine, slijedi svjetski kup, Spin Kup, koji će se održati najvjerojatnije u Slovačkoj, Republici Slovačkoj na jesen. I naravno odmah kreću pripreme sa završetkom premijer Spin Lige u idućih 30 dana će se znati novi sastav reprezentacije i krenut će pripreme za sljedeće svjetsko prvenstvo koje je u Republici Irskoj. Malo dug put, pokušat ćemo se snaći, tražiti sponzore i donatore, sve dobre ljude da pomognu i od krovnog saveza očekujemo podršku da bi mogli ići na to 13. svjetsko prvenstvo. Kako su mogućnosti u skorije vrijeme da Bosna i Hercegovina bude organizator jednog velikog natjecanja? Pa mogućnosti su tu i imamo i infrastrukturu, odnosno imamo ljude, imamo sve i već se planira i radi na tome, na tom projektu da Bosna i Hercegovina aplicira, znači, sa tim projektom za organizaciju svjetskog prvenstva u skoroj budućnosti, a to je najvjerovatnije realno govoreći 2016. ili 2017. godina. Gdje bi to moglo biti u Bosni i Hercegovini? Evo, zašto ne u Širokom Brijegu? Znači, imate perfektnu vodu, lijepu stazu. Dobri ste domaćini kao i uvijek, ali treba dosta uraditi, treba očistiti dosta staze jer tu učestvuje 17 reprezentacija, do 20 može biti, dok mi budemo domaćini, što znači da će nam trebati nekih 3 ili 4 km očišćenog i korita i prilaza samoj stazi, kao što je i ovaj dio koji sad vidimo. Samo što je to ono, baš veliko, sve je veliko, zato je svjetsko prvenstvo. Ništa, evo, mi se iskreno nadamo da će to biti u skorijoj budućnosti, da će Bosna i Hercegovina, odnosno Šibak i Brijeg, biti domaćini svjetskog prvenstva, a vama svakako želimo puno sreće i na ovim budućim natjecanjima, a pogotovo tada kada Bosna i Hercegovina bude jednog dana domaćina. Domaćina, naravno. Hvala.